Radi se o jednom fondu koji ulaže, ima rizična ulaganja, koji je očigledno, budući da koliko smo dobili informacije, nije ishodovao potrebne dozvole, spremni su znači zamrznuti svoja sredstva i na duže razdoblje. I temeljno pitanje je tko se krije iza njih. Ovo ulaganje samoj Fortenovi mislim da ne može donijeti ništa dobroga, budući da se radi o fondu koji se time ne bavi. Oni će to restrukturirati, a to vam je onako ljepša riječ za komadanje i prodavanje pojedinih tvrtki i onda će to nekome drugome prodavati. Radi se o tvrtci koja je izuzetno važna za naš prehrambeno-prerađivački sektor, za našu poljoprivredu, za proizvodnju hrane. Prema tome, ta vijest koja je jučer tako odjeknula s neba pa u rebra, mislim da nikome nije donijela ništa dobro, a ponajmanje našim poljoprivrednicima i cijeloj državi. Hvala.